Ja ću vama sad nešto pročitati što niste čuli nikad. Dobro budite pažljivi, jer to je mene jako iznenadilo. Ja sam bio, ne znam točno, 3 ili 4 puta na hodočašću u Francuskoj, u La Salette kod Gospe. Tamo se ukazala Gospa jednoj curici, Melani se zove. To je bilo 1846. A 1851. već je Rim priznao ova ukazanja. Dakle, ukazanja su vjerodostojna. Na temelju ovih ukazanja, čini mi se, citirat ću vam i papu Benedikta, čini mi se da on govori o onome što je jako teško i važno. Ona je jako teška i tegobna, da je ne mogu ja kao majka više zadržati. Ne mogu od tog zla, ne padaju mu ruke. Da sam vam 6 dana dao da radite, a za sebe zadržite 7. dan, ali se na to niste obazirali, to upravo veoma otežava ruku mog sina. Nedjelja, ne radi se. Sve smo pogazili, kaže Gospa. Djeci, kaže, neće ići tako. A onda Gospođa nastavi, ako imate žita, ne treba da ga sijete. Sve što posijete, sve će to životinje pojesti. A ako donese plod, sve će to u prah se pretvoriti. Ako ne budete slušali Gospodina, kad budete vršili, doće velika glada, prije toga gladi malu djecu ispod 7 godina zahvatit će groznica i umiraće na rukama majki svojih, koji će držati. Ostaće i ispaštati glađu. Djeca, a ste djeca. Melani, ono što ću vam sada reći, neka jedno vrijeme bude tajna. To će se objaviti 1858. godine. Svećenici, slušajte šta kaže za nas, to je važno. Moga sina, svojim zlim življenjem, mene je strašno ovo potreslo. Meni je progovorila Gospa. Svećenici, svojim zlim življenjem, svojim nepoštovanjem i nepobožnošću, kod služenja misa, svojim pohlepom za novce, častima i užicima, postali su kloake nečistoće, jame septičke. Da, svećenici traže kaznu i kazna visi na njihovim glavama. To govori Gospa. To niste ni u jednom proštenju čuli. Jao svećenicima. Preko 80.000 svećenika je nakon drugog koncila napustilo svoju službu. 80.000. I Bogu posvećenim osobama koje svojim nevjernostima i svojim opakim životom iznova razapinju moga sina. Ja ga razapinjem. Teško mi je to reći. Crkvi govori, glavnoj crkvi, nositeljici. Grijesi Bogu posvećeni osoba vapiju do neba i pozivaju kaznu. Kaznu. To je to kazna ispred njihovim vratima, jer nema više nikoga tko bi molio smilovanje i oproštenje za narod. Nema. Nema više velikodušnih duša. Nema više nikoga tko bi podostojno vječno Bogu prinijeti neokaljenu žrtvu za spasenje svijeta. Bog će kazniti svijet kao nikad do sada. Jao stanovnicima zemlje, Bog će izliti svoj gnjev i nitko neće moći izbjeći toliko istovremene patnje. Italija će biti kažnjena. Radi njezine želje da sebe strese jaram gospodara nad gospodarima. I tako će naći se u ratu u kojem će krv teći posvuda. Crkva će biti oskvrnjena i zatvarana. Svećenici, redovnici bit će progonjeni, osuđivani na smrt i okrutno ubijani koji budu vjerni Isusu. Nekima će napustiti vjeru, dok će veliki broj svećenika ostali posvećeni osoba otpasti od istinske vjere, među njima će biti čak i biskupa.
1864. kaže Lucifer je zajedno velikim brojem đavola biti pušten iz pakla. Pazite vi. Pušten iz pakla. Oni će postepeno gasiti vjeru čak i po osoba Bogu posvećeni. Tako će ići, tako zaslijepit će i da ti ljudi, osim ako ne budu blagoslovljeni posebnim milostima, preuzeti duh anđela pakla. Brojni samostani će izgubiti vjeru, a time mnoge će duše za sobom povući u propast. Nama govori. Nama, Gospod. Zle knjige će preobilovati na zemlji, dok će se duši mirne posvuda širiti posvemašnje militavost. Zlodusi će imati veliku moć na prirodni, gradit će se čak i crkve gdje će se služiti tim zlodusima mise. Zlodus će prenositi neke ljude s jednog mjesta na drugo, a među njima i svećenike, jer neće biti vođeni dobrim duhom evanđelja, a to je duh poniznosti, milosrđa i revnosti za slavu Božju. Nama govori, nama, meni. Namjesnik će moga sina mnogo trpjeti, Papa, jer će crkva kroz neko vrijeme biti prepuštena velikim progonima. Crkva će proživljavati strašnu krizu. Budući da će istinska vjera u Boga biti zaboravljena, svaki će pojedinac htjeti biti samostalan i nadmoćan u svom narodu. Dokinut će se građansko kao i crkveno pravo. Gazit će se red i pravda, te će se smatrati, susretati samo ubojstva, mržnja, zavist, laž i razdor, bez ljubavi prema domovini i obitelji. Sve će građanske vlasti imati jedan te isti plan, a to će biti ukinuti i uništiti svako vjersko načelo. Imaće plan. Kako bi se napravio mjesta za materializmu, bezboštvu, spiritizmu, te poruke svih vrsta. Pravednici će biti silno patiti. Njihove će molitve i pokora i suze uzdizati se k nebu. Taj će mir među ljudima biti kratkog vijeka. 25 godina obilati žetvi navešće ljude na zaborav činjenice da će ljudski grijesi uzrokom svih nevolja na zemlji nestati. Preteča Antikrista, čija će vojska sastajati od snaga nekoliko država, zadati će s pravim Kristom, jedinim spasiteljem svijeta. O Gospod govori, pa nisam ja rekao. Oni će proliti puno krvi, te će htjeti ukinuti slavljenje Boga kako bi se na njih gledalo kao neboga. Ovo je Gospina poruka. 180 godina. Sad, Papa Benedikt, pa ćete vidjeti da li on čita ovo. Papa Benedikt u jednoj knjizi koja je nedavno izašla kaže o Antikristu govori. O tom najvećem kukolju. On sije kukolj, on zlo radi u svijetu, on je preuzeo mnogo toga, on je jak, on zna sve, kaže koja je razlika između Boga i đavla. Nikakva, osim što Bog ljubi, a đavo mrzi, a pamet i moć ima jednako. Moć ima, pa đavo ima veliku moć, nemojte zaboraviti. I on se služi ljudima. Zato naš kardinal i kaže da su mediji zagađeni. A đavo, on sije, radi što hoće. Savršeno da se razumije znanstvenu biblijsku egzegezu koja postaje sredstvom u rukama Antikrista. Na papinom grbu nalazi se znakovito geslo suradnici istine. On je svjestan da je istina u ovom svijetu poput nekakvog utopljenika koje nitko ne treba. Istinu ne treba niko. A to je Sotona neće. To Bog je istina. Ja sam put, istina i život, kaže Isus. A to nestaje. Mi moramo razmišljati jako ozbiljno u kojem smo mi vremenu, što je to sada došlo i što dolazi. Nakon današnje krize crkve, kaže Papa Benedikt, pojavit će se crkva koja je mnogo izgubila. Mnogo. To je ono što sam rekao. Ona će biti mala, kao ono što kaže žena, mijes i tijesto. Malo tijesta. Ne
cijeli Vinkovci, tijesto, malo. I crkva mora početi iznova, više ili manje od početka. Ona više neće moći živjeti u mnogim građevinama koje je izgradila u vrijeme blagostanja. Kako će se broj njezinih pristaša smanjivati, tako će izgubiti mnogo od svojih društvenih povlastica. Neće biti, joj, velečasni došao, kakvi velečasni. Ne, neće biti Prijam, neće biti Čaba, neće biti domjenaka. To čeka crkvu. Spremimo se na to. I kaže Papa dalje, svećeništvo se mora odmaknuti od svjetovnosti. Da li je to tako danas? Nije, nažalost. Svećenik je sasvim laicizirao, posvjetovnjačio kao i svi oko njega. Jedno. Panorama konačnih vremena koje opisuje Slovje 2077. Europa će biti na kraju svojih snaga političkim i religioznom identitetu, te će omogućiti da predsjednik Ujedinjenih europskih država postane moćnik koji će postati Cezar. Nije mu do ljudi, makar je stekao dok, nego u globalnoj diktaturi prividno humanističkih ideologija. Naime, protusloviti im znači biti istodno ujedno izopćen, ekskomuniciran. Kaže Papa, prije 100 godina svako bi smatrao apsurdnim, besmislenim bilo kakav govor o homoseksualnosti, bilo kakav govor o homoseksualnim brakom. Danas je društveno izopćen tko to laže. Ne smiješ reći. Papa kaže. Kaže on 1983. godine. Antikrist je, a to je ponajprije masonerija koja želi ukloniti Krista i skinuti sve s križa. Ratzinger je pročelnik nauka za vjere prstom kaže kakva je eutanazija. I sad završavam. Fatimska vidjelica Lucija je rekla kako su odlični boje bije za brak. Tomu smo svi, to su samo upravo svjedoci. Ideja komunizma su i dalje ostale. Od 10 novinara 9 je lijevi, 1 konzervativac. Beneditove riječi razbjesnili su mnoge lijeve teologe u Njemačkoj. Inače, čim se on oglasi, pjene se napadaju, bacaju se na njega kamenje. Velika opomena svima antikristija na djelu i ovoj pandemiji. I ovdje sile neba i pakla se na djelu. Treba svim silama, ne samo medicinskim, znanošću, nego i duhovnom snagom suprotstavi se tom zlu koje se oko nas pandemijski širi. Tebe treba na vanjska, ali unutarnja duhovna dezinfekcija.